nakon dugo vremena veliko okupljanje HDZ-ovaca preko 150. Je li imali tamo onih koji su, da tako kažem, s figom u džepu? Pa, ja mislim da, s obzirom sam predsjednik kluba zastupnika koji broji klub 64 članova, gotovo pola svih mandata u Saboru, da imam prilično jasnu sliku postupanja zastupnika i kao potpredsjednik Hrvatske demokratske zajednice, naših stranačkih dužnosnika na nižim razinama, na središnjoj razini, i uvid u odnose u Vladi Republike Hrvatske. I sinoć, kao uostalom i na svakodnevnim sastancima, apsolutno je jedinstvo Hrvatske demokratske zajednice i unutar stranke i u potpori Andreju Plenkoviću i ovoj Vladi. Prema tome, to što bi neki, prije svega oporba, htjela da se unutar Hrvatske demokratske zajednice stvore pukotine, to što oni pokušavaju te pukotine pronaći, time samo doprinose daljnjem snaženju i jedinstvu Hrvatske demokratske zajednice i ja ih upućujem da oni i dalje s time nastave. Nama to je još jedan dodatan razlog da još i više radimo za dobrobit naših sugrađana kroz brojne mjere koje Vlada provodi. I na takve njihove objede, sitna podbadanja, se gotovo niti ne osjeća. I vi ste potpuno uvjereni da takva sitna podbadanja ne dolaze iz vaših redova. Zašto mislite da je samo oporba? Pa zato što sam, zašto? Zato što govorim iz vlastitog iskustva, što svakodnevno sam, svakodnevno... Jedno rade drugo. Poprilično i nama kreću. Oprostite, medije svašta, nije samo oporba. Imena koja se spominju su moji prijatelji već 20 godina, s njima svakodnevno surađujem, razgovaram i izvan Sabora i u privatnim i obiteljskim druženjima. Prema tome, taj pokušaj da nam se nametne tema o nekakvoj nesluzi unutar Hrvatske demokratske zajednice je promašena. Pa to možete vi iz dana u dan svjedočiti da je stranka apsolutno jedinstvena u obnašanju iznimno odgovorne zadaće. Ja bih vas posjetio, ja to sam rekao i uvodno, situacija i u svijetu i u Europi je ozbiljna i jedna ozbiljna politička stranka kao što je Hrvatska demokratska zajednica shvaća ozbiljnost trenutka i koliko bi pogubno bilo za Hrvatsku da unutar vladajuće stranke postoje takve pukotine. Nema toga ozbiljnog političara u Hrvatskoj demokratskoj zajednici koji bi u ovom trenutku, kad je itekako važno jedinstvo stranke, pa onda i vladajuće većine, pa onda jasno i Vlade, bi se bavio takvim sitnim podmetanjima koje implicira oporba u Hrvatskoj. Plenković